22. Međunarodni pionirski nogometni turnir u regiji za uzrast 97. godište i mlađe ove godine održava se u Zagrebu, a domaćin je Hašk. Na jakom međunarodnom turniru uz Hrvatsku sudjeluju još momčadi iz Norveške i Slovenije. Nastojali smo da zastupimo sve krajeve naše zemlje, tako da je, evo, očekujemo dobar nogomet. Novog puta turnir je u nešto drugačijem izdanju u odnosu na prošlu godinu. Promijenili smo malo format natjecanja, prošle godine je bilo manje ekipa, sad smo odlučili malo više to dići na jedan viši nivo, tako da je sad 12 ekipa koji igraju 4 skupine. Nastojali smo da svi odigraju jednak broj utakmica. A da se igra dobar nogomet, uvjerili smo se i mi sami. Nogometni klub Split, koji je favorit ovog turnira, pobjedio je domaćina Haška i osigurao mjesto u polufinalu, a postavili su si cilj osvajanje turnira. Sigurno, prvo mjesto, sigurno. Mislite da možete? 100%. Ekipe su dosta jake, a svima je cilj osvajanje turnira. Ali na tronu može biti samo jedan. A bez obzira tko će biti u ovoj generaciji 97. godište, ovo je prijelazna faza kad iz pionira prelaze u kadete, a trener ima pokazatelj tko je zadovoljio i skrenuo pažnju na sebe da već sljedeće sezone nastupa sa starijim klincima. Tako da pozivam što veći broj navijača da dođe i roditelj naravno podrže svoje djecu.